I zahvaljujem svima koji su danas izašli na birališta, izvršili svoju građansku dužnost, pokazali da im je stalo do naše Hrvatske da se ponašaju kao odgovorni građani. Hvala vam. Neću reći kao što sam bila i ostala dosljedna sebi, ni protiv svojih prethodnika, ni protiv svojih sljedbenika. I zato sam tu i pružam ruku Zoranu Milanoviću da pokažemo da ovaj prijenos vlasti može biti civiliziran, da se dogovorimo, da ga uputim u sve što sam radila i da se nađemo i prije nešto. Zato još jednom pozivam vas na zajedništvo i u ovom trenutku, završavajući ovaj govor, želim još jednom Zoranu Milanoviću poželjeti svaki uspjeh, jer to je za interes moje, njegove, sve naše djece. To je u interesu Republike Hrvatske i našeg napretka. Ja ću uvijek biti tu da vam pomognem. Tu sam, ostajem u Hrvatskoj,